Zdravo! Danas radimo jednačine vežbanje. Imamo primjer x plus 26 da je jednako 60. X plus 26 da je jednako 60. U ovom primjeru nepoznati je prvi sabirak. X je jednako 60 minus 26. Od zbira oduzmemo poznati sabirak. U ovom primjeru 60 minus 26. X je jednako 60 minus 26 je 34. Provera. 34 plus 26 jednako je 4 plus 6, 10, 0, 1, 3 plus 2, 5 i 1, 6, 60. Sljedeći primjer. X minus 15 da je jednako 28. X je jednako, u ovom primjeru, nepoznati je umanjenik. Umanjenik, imamo umanjilac je 15 i razlika je 28. Sada pišemo 28 plus 15. X je jednako 28 plus 15, 43. Provera. 43 minus 15 jednako je 43 minus 15, 28. Imamo sljedeći primjer. 32 minus x da je jednako 29. X je jednako 32 minus 29. X je jednako. Umanjenik je poznati 32, umanjilac je nepoznati i razlika je 29. X je jednako 32 minus 29. X je jednako 3. Provera. 32 minus 3 jednako je 29. Sljedeći primjer. A minus 40 da je jednako 30. A je jednako 30 plus 40, a je jednako 70. Provera. 70 minus 40 jednako je 30.